Što je respiratorni sincijski virus, RSV? Respiratorni sincijalni virus, RSV, je virusna infekcija koja pogađa gornje i donje dišne putove, a uzrok je pneumonije i bronhiolitisa kod djece mlađe od godinu dana. Iako je tipično blaga infekcija, RSV može napredovati do teškog bronhiolitisa, što rezultira otprilike 125.000 hospitalizacija do svake godine. Iako starija djeca mogu zaraziti bolest, ona obično pogađa vrlo malu djecu i do enčad. Većina djece imaće infekciju u dobi od dvije godine. Simptomi RSV-a počinju nevino dovoljno, na izgled vrlo slično običnoj prehladi. Simptomi nalik prehladi i gripi, kao što su groznica niskog stupnja, kašalj i curenje iz nosa, obično su prisutni. Šištanje može pratiti i druge simptome, posebno ako RSV napreduje do ozbiljnije infekcije. Prva infekcija može biti ozbiljnija, do 40% male djece razvija bronchiolitis ili upalu pluća ili pokazuje simptome. Tipičan slučaj rsv bez komplikacija, obično se rješava unutar tjedan dana. Roditelji bi trebali biti posebno oprezni u pogledu bolesti i odmah se obratiti liječniku ako novorođenče ili mlado dijete pokazuje znakove bronhiolitisa RSV. Simptomi ove bolesti su piskanje, brzo disanje, razbuktavanje nosnice i uvlačenje. Povlačenje je kada se mišići oko prsa, vrata i ramena pobuku kad dijete uzme dah to znači da on naporno radi kako bi disao. Budući da dojenčad ima manje dišni put od odraslih, njihovi dišni putovi mogu vrlo brzo biti ugroženi. RSV je vrlo zarazan. Iako je prilično ranjiva jednom izvan tijela, može preživjeti na površinama nekoliko sati, gdje je lako uhvatiti osoba koja ne sumnja. Širi se kihanjem, kašljanjem, slinom i kontaktom s ustima, nosom ili očima. Broj infekcija se povećava tijekom tipičnih mjeseci gripe, koji traju od kasne jeseni do ranog proljeća. Kako bi postavili dijagnozu, liječnik će uzeti bris iz nazofaringealnog sekreta iz područja grla i za nosa. Budući da je RSV virusna infekcija, jedini tretman je liječenje simptoma. Lijekovi protiv bolova propisuju se za nelagodu i temperaturu. Ako je RSV napredovao u ozbiljni slučaj, terapija kisikom ili lijek će se primijeniti kako bi se poboljšalo zasičenje kisikom i otvorili dišni putevi. Postoje skupine djece koje imaju povećane rizike koji pridonose RSV u i novorođenčad, definirana kao dojenčad mlađa od čest jedana, izložena su većem riziku od zaraze. Djeca rođena s prirođenim oštećenjima srca, kroničnim problemima pluća i kompromitranim imunološkim sustavom također su izložena većem riziku. Određeni životni uvjeti također doprinose riziku. Djeca koja se nalaze u vrtićima ili u prenatrpanim životnim situacijama, kao i oni koji su često izloženi pasivnom pušenju skloni su razvoju RSV-a. Starije braće i sestara, povijest astme i nedostatak dojenja također doprinose. Za djecu u tim visokorizičnim skupinama liječnik može propisati mjesečni lijek koji sadrži antitijela specifična za RSV kako bi se izbjeglo razvijanje ozbiljnog slučaja RSV. Neki liječnici savjetuju roditeljima rizične djece da ostanu izvan javnosti što je više moguće tijekom razdoblja visokog rizika. Kao i kod svake bolesti, pravilno pranje ruku je imperativ u izbjegavanju kontakta s virusom, osobito tijekom sezone RSV-a.